Razgovor s povodom. Lijepi pozdrav svim slušateljima Radija Laganini. S vama je danas zadnjega petka u mjesecu ponovo Daniel Krizmanić, pastor Baptističke crkve u Požegi. Pred nama je sljedeći petak koji je prema mnogima najznačajniji događaj ljudske povijesti, a to je raspeće Isusa Krista, ili kako ga zovemo Veliki petak. Ovaj događaj je doista srž i sama središnjica poruke Evanđelja. Jedan od najvećih bolesti danas suvremenog propovedanja Evanđelja jest da rijetko objašnjava se Kristov križ. Nije dovoljno reći da je umro, svi ljudi umiru. Nije dovoljno reći da je umro plemenitom smrću, jer mučenici čine isto. Moramo shvatiti da nismo u potpunosti navijestili Kristovu smrt sa spasonosnom silom sve dok nismo uklonili pomutnju koja je okružuje i razložili njezino pravo značenje svojim slušateljima. Isus je umro noseći prijestupe svoga naroda i podnoseći božansku kaznu za njegove grijehe. Želim vas malo dublje danas približiti i uputiti da nekoliko misli o tome što se doista tamo dogodilo. Zašto je značajno za nas to što je Isus bio na križu? U poslanici Galačanima apostol Pavle u 3. poglavlju 13. retka kaže sljedeće: Krist nas je otkupio od prokletstva zakona, postavši mjesto nas proklet. Stoji naime pisano: proklet svaki koji visi na drvetu. Svi smo možda čuli ovaj redak prije, no jesmo li ih ikad dovoljno razmotrili kako bismo uistinu razumjeli i kako bi nas slomili? Citiram još jedan odlomak iz 2. Korinčanima 5. poglavlje 21. redak, gdje kaže sljedeće: njega koji je bio bez ikakva grijeha, Bog učini mjesto nas grijehom, da mi u njemu postanemo pravednošću Božjom. Na križu Bog onoga za kojega je zbog Serafina govorio svet, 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 učini grijehom pa i prokletim. Kako je to moguće? Ne smijemo olako protumačiti ovu istinu nastojeći zaštititi ugled Božeg sina, međutim moramo biti pažljivi da ne kažemo ništa loše protiv njegove besprekornosti i nepromjenjive osobnosti. Kako je to postao grijehom? Iz Svetoga pisma zaključujemo da je postao grijehom na isti način na koji vjernik danas jedino i može postati pravednost Božja u njemu. U ovome sadašnjem životu vjernik jedino može biti opravdan pred Bogom kroz vjeru u Isusa Krista. Ne zbog nekoga pročišćavajućeg dijela na njegovoj osobnosti, po čime bi on postao savršeno pravedan ili bezgrešno biće, već naprotiv, kao posljedica uračunavanja, na temelju kojega se smatra pravednim pred Bogom po Kristovu dijelu za njega. To je jedini temelj kojega čovjek može danas imati za spasenje. Na isti način, Krist je postao grijehom ne zbog nekakva moralna pogoršanja u njegovoj osobnosti kojim je postao iskvaren i nepravedan, nego kao posljedica uračunavanja koje ga je učinilo krivim pred Božjim sudačkim prestoljem umjesto tebe. Na križu Krist nije postao griješan, već su mu se naprotiv pripisali naši grijesi, te ga je Bog smatrao krivim za naše zločine i dao mu kaznu koju smo mi zaslužili. Nije postao grijehom sudjelujući našoj iskvarenosti, već noseći našu krivicu. Ne smijemo zaboraviti da je i dok je nosio naše grijehe ostao nevino Božje janje bez mane, a njegova je žrtva bila ugodan miris njegovu ocu. Moramo biti pažljivi da shvatimo da ova istina ne umanjuje užasavajuću narav toga što je Krist postao grijehom umjesto nas. Premda je to bila pripisana krivica, bila je stvarna krivica koja je donijela neizrecivu tjeskobu njegovoj duši. Uistinu je zao za naše mjesto, ponio naš grijeh, preuzeo našu krivicu, iskusio punu mjeru Božjega gnjeva koju je zaslužio naš grijeh. Strašno je grešniku suočiti se s vlastitim grijehom i osjetiti težinu vlastite krivnje. Jeste li doživjeli tako nešto? Jeste li ikada osjećali tu krivicu grijeha? Znajte da je sasvim nešto drugo bilo ipak za Isusa, koji ne upozna grijeha, kaže nam jedan redak u Svetome pismu.
on nije upoznao grijeha, ali ponijeti nečistoću koja mu je bila sasvim strana te osjetiti krivnju bezbrojnog mnoštva grešnika je stvarno za njega bila velika muka. Jedno je za grešnika da ga osudi Bog s kojim nije ni u kakvom odnosu niti za njega išta osjeća, no sasvim je drugo da ljubljenog Božjega sina osudi vlastiti otac s kojim je imao najprisnije zajedništvo tijekom vječnosti te kojega ljubi neopisivo i neizmjerno. Ovo što Isus učinio je bio sami čin Božje ljubavi za nas grešnike, kako bi čovjekovi grijesi bili pokriveni i plaćeni. Na križu vidimo Božju ljubav za cijeli svijet, jer tamo smo mi trebali biti, ali Bog je svojega sina položio i dao umjesto nas. Ivan 3.16 nam kaže, jer je Bog tako ljubio ovaj svijet da je dao svog jedinorođenog sina da ni jedan koji vjeruje u njega ne pogine, već da ima život vječni. Isus je prema Hebrejima 10. poglavlja 14. redak uistinu jednim jedinim prinosom te žrtve na križu učinio zauvijek savršenim one koje posvećuje. Ta jedna žrtva je dovoljna da spasi i opere nas od svakoga grijeha te živimo vječno s Kristom. Razmišljamo o sljedećim danima u ljubavi Bože te što je za nas učinio na križu Golgote. Završit ću sa odlomkom iz poslanice Rimljanima 5. poglavlja od 8. do 10. retka gdje kaže sljedeće: ali Bog pokaza svoju ljubav prema nama time što je Krist dok smo još bili grešnici umro za nas. Koliko će nas sigurnije spasiti od sržbe sada kad smo već opravdani njegovom krvi. Jer ako smo izmjereni s Bogom smrću njegova sina dok smo još bili neprijatelji, mnogo ćemo se sigurnije već izmireni spasiti njegovim životom. Toliko od mene za ovaj put. Želim svima Božji blagoslov te sve najbolje za blagdane Uskrsa od pastora Baptističke crkve u Požegi. Doviđenja. Razgovor s povodom.